Rasprodaja dionica na američkoj berzi u petak možda nije uplašila investitore, ali nakon jučerašnjeg pada berzovnog indeksa sigurno bi voljeli da vikend traje 3 dana. Dow Jones je jučer u prosjeku pao za 4,6%, a to je 8,5% manje od najviše vrijednosti koju je zabilježio 26. januara. To znači da su dionice jeftinije, ali vrijednost penzijskih i investicijskih fondova je pala. Dakle, Amerikanci su postali siromašniji, barem na papiru. Neki analitičari strahuju da je SAD na ivici recesije. Ima i onih koji se ne slažu. Situacija je donekle ozbiljna, ali 1987. se neće ponoviti. Investitori moraju biti smireni i sagledati cjelokupnu situaciju. Berza je i dalje snažna i prolazi kroz period neizvjesnosti i nepredvidivosti, koje nismo vidjeli godinama. Predsjednik Trump nije komentarisao činjenicu da su trgovci prodavali dionice iz raznih sektora, energetskog, financijskog, tehnološkog, iako se prošle sedmice hvalio snagom berze. Sinoć je u Cincinnatiju slavio poresku reformu i optužio demokrate da nastoje sabotirati ekonomiju. Neko je rekao da su se ponašali izdajnički. Mislim da to možemo reći o njima. Zašto to ne bismo nazvali izdajom? Bilo je očito da oni ne vole mnogo našu zemlju. Zaista je sve to krajnje tužno. Kasnije su savjetnici predsjednika izdali saopćenje u kojem umanjuju značaj pada indeksa berze i hvale uspjeh kada je riječ o rezanju poreza i smanjenju broja propisa. Bivši glasnogovornik Baracka Obame, Jay Carney, je odgovorio Trumpu na Twitteru. Nikada se nismo hvalili stanjem na berzi jer smo znali dvije stvari. Pod jedan, berza nije isto što i ekonomija, i pod dva, ako se hvališ rastom, moraš preuzeti odgovornost za pad vrijednosti. Rasprodaja dionica uslijedila je u trenutku promjene na čelu Centralne banke SAD-a. Jučer je Jerome Powell na poziciji čelnika te institucije zamijenio Janet Yellen. Ona je bila meta kritika jer kamatne stope nije povećala dovoljno brzo da zaustavi inflaciju. Ostaje da vidimo kako će Powell održati zamah američke ekonomije i spriječiti paniku među investitorima. Težak zadatak prvog dana na novom radnom mjestu. Elvedin Čurovac, Al Jazeera.